Poštovani gledatelji, dobra vam večer. U vijestima dana ne propustite. Od danas kreće frontalni štrajk u hrvatskim školama. Rekorder vikenda u krvi imao 2,42 promila alkohola. KK Zadar pokosila viroza. U školama diljem Hrvatske od danas kreće frontalni štrajk. Naime, najavljeno je kako će sve škole u svim županijama diljem zemlje štrajkati sve do ispunjenja zahtjeva sindikata. Najavljeni su i prosvjedni skupovi te druge demonstrativne akcije. Nakon mjesec i pol dana cirkularnog štrajka po županijama diljem Hrvatske, od danas kreće frontalni štrajk. Ova činjenica znači da sve hrvatske škole štrajkaju te da se nastava u cijeloj zemlji neće održavati sve do ispunjenja zahtjeva sindikata. Dakle, i danas i sutra i do kraja ovoga tjedna bit će frontalni štrajk na čitavom području Republike Hrvatske. Jučer je u Zagrebu održan sastanak glavnog odbora nezavisnog sindikata zaposlenika u srednjim školama Hrvatske i velikog vijeća sindikata hrvatskih učitelja. I donošena je odluka da nema uzmaka, da idemo dalje u našu borbu i idemo u štrajk do ispunjenja zahtjeva, odnosno do trenutka kad nas vlada Andreja Plenkovića ne pozove na razgovor sa jednom ponudom koja bi opravdala naše zahtjeve i koja bi smanjila zaostajanje plaća zaposlenika u sustavu srednjoškolskog i osnovnog školskog obrazovanja u odnosu na plaće ostalim javnim službama u Republici Hrvatskoj. Iz sindikata najavljuju veliki prosvjed u Zagrebu za koji imaju podršku ne samo u svojim redovima, već i u brojnim drugim neformalnim udrugama. Želio bih kazati da to nije početak naše intenziviranje borbe. Mi planiramo veliki prosvjed u Zagrebu na lokaciji koja će biti naknadno objavljena, gdje će se okupiti najmanje 10.000 ljudi. Naime, imamo podršku i takozvanih neformalnih skupina, to su odnosno Facebook grupe, gdje roditelji podržavaju nastavnike u štrajku, koja je u nekoliko dana narasla na 25.000 članova. Imamo također podrške skupina nastavnici organizirano i školska zbornica, gdje je nekoliko tisuća naših kolega i ostalih ljudi, gdje imamo bezrezervnu podršku naših nastojanja. Iz toga možemo zaključiti da ovo prerasta jedan pokret, dakle ne samo štrajk, koji je u biti želi pokazati građanima ove zemlje da postoji način da ljudi iskazuju svoje nezadovoljstvo, a ne samo da međusobno pričaju kako se ne za mladi ljudi iseljavaju, da ne valja pojedini sustav u državi itd. Vlada je iznijela mogućnost skidanja s plaće za dane provedene u štrajku, ali ni ta činjenica nije zaplašila zaposlene u prosvjeti, već poručuju kako su ih te prijetnje samo učvrstile u njihovim uvjerenjima. Dakle, mi smo svjesni da je vlada s pozicije moći nastupa i da je ono što je rekao premijer, kao da oni možda neće isplatiti dnevnicu i tako dalje, to je ljude još više učvrstilo u stavu da ustraju svojim zahtjevima i da idu dalje jer smo mi uporni, što smo pokazali tijekom svog života u našim aktivnostima. Ovakve prijetnje su, kažu sindikata, očekivali, ali uvjereni su ispravno svoje borbe, najavljuju da idu dalje sve do ostvarenja svojih ciljeva i zahtjeva. Mi smo uvjereni u ispravnost naše borbe i mi jesmo nešto tako očekivali od vlade, međutim smatramo da je borba naša borba, da je to borba ujedno za pravedno društvo u Republici Hrvatskoj, jer biti naši rezultati rada nisu odmah vidljivi. Oni su vidljivi nakon nekog vremena. Jer mi proizvodimo mlade ljude koji su društveno odgovorni, koji imaju razvijenu radnu etiku i ljude koji mogu živjeti od svoga rada, što nije mala stvar. Dakle, mi smatramo da je naša borba pravedna i trebamo ustrajati u tome. Jer smo mi jedan svjetionik u ovom društvu i smatramo da mi pokazujemo put na koji način se treba izboriti za svoja prava. Jer Hrvatska je već 28 godina, skoro 30 godina i mislimo da je vrijeme da se ovdje nešto pokrene u društvu. Planiran je bio i prosvjed ispred Zagrebačke arene gdje se održava Kongres Europske pučke stranke, no policija je to spriječila, pa iz tog razloga uz veliki prosvjed najavljuju i male demonstracije diljem Hrvatske. I proteklog vikenda policijski službenici PU Zadarske provodili su akciju Vikend. U tom se vremenu dogodilo 12 prometnih nesreća u kojima su dvije osobe zadobile teške tjelesne ozljede, a jedna lake tjelesne ozljede.
U petak 15. studenog prilikom kontrole prometa policijski službenici su u Donjim Biljanima zaustavili 57-godišnjeg vozača koji je upravljao vozilom pod utjecajem alkohola od 2,42 promila, što je najveća koncentracija alkohola tijekom vikenda. Vozač je smješten u prostorije policije do otrežnjenja te je uz optužni prijedlog zbog prekršaja i zakona o sigurnosti prometa na cestama priveden na prekršajni odjel Općinskog suda u Zadru. Proteklog vikenda policijski službenici Policijske uprave Zadarske su tijekom provođenja akcije Vikend kontrolirali 385 vozila i vozača, a poduzeli 88 represivnih mjera. Iz prometa je isključeno 14 vozača i 4 vozila. U tom se vremenu dogodilo 12 prometnih nesreća u kojima su dvije osobe zadobile teške tjelesne ozljede, a jedna lake tjelesne ozljede. Zadar ima 42 nova majstora obrtnika. Zadarska obrtnička komora dodijelila je 42 majstorske diplome u 12 majstorskih zvanja, a promovirani majstori ostvarili su preduvjete za otvaranje obrta s mogućnošću primanja naučnika kojima će biti mentori. 42 zadarska majstora od danas imaju svoje majstorske diplome. Naime, nakon jednogodišnjeg usavršavanja ovi vrijedni ljudi na svečanoj su dodjeli dobili svoje majstorske diplome. Na taj način ostvarili su preduvjete za otvaranje obrta s mogućnošću primanja naučnika. Dakle, kao i svake godine, mi godišnje jednom radimo promociju novih majstora. Naime, Hrvatska obrtnička komora preko svojih područnih obrtničkih komora provodi niz javnih ovlasti. Jedna od njih je i provođenje majstorskih ispita. Majstorski ispiti se kroz godinu provode dva puta, dakle imamo dva ispitna roka i kroz ta dva ispitna roka u Zadarskoj županiji obrtničke komore kandidati mogu prijaviti jedno od 19 različitih majstorskih zvanja. Mi ćemo danas promovirati 42 majstora u 12 različitih majstorskih zvanja. Danas su dodijeljene majstorske diplome u 12 majstorskih zvanja. Iz godine u godinu različita su područja i zvanja koja dominiraju. Iz Zadarske obrtničke komore ističu kako je konstantna prisutnost majstora frizera, a ove godine veliki je broj kuhara i konobara, što je pozitivna vijest jer nam u turističkoj sezoni nedostaje kvalificirane radne snage upravo u ovom sektoru. Dakle, imamo i automehaničara, i frizera, i kuhara, i konobara, instalatera klime grijanja, soboslikara, stolara, tokara, bravara. Dakle, nikad nam nije ustaljeno neko zanimanje koje se pojavljuje godinama, osim možda frizera, njih uvijek ima u najvećem broju, međutim imamo tako nekakve, da to nazovemo refule, kad imamo jako puno zidara, pa onda ih nemamo, ne znam, nekoliko rokova, pa imamo automehaničara, pa ih onda nemamo nekoliko rokova. Zadovoljni smo što, primjerice na ovoj promociji ćemo imati dosta kuhara i konobara, upravo zato što su to jedna od deficitarnijih zanimanja, kako smo mi ipak turističko područje, gdje se jako puno vidi nedostatak te kvalifikacije radne snage, dakle i kuhara i nadkonobara, što je jako dobro za ovo naše ugostiteljsko područje. Prije nego uopće dođu do polaganja majstorskog ispita, pristupnici moraju ispuniti određene uvjete. Prvi je taj da moraju imati završenu srednju školu, a drugi uvjet je najmanje 3 godine radnoga iskustva. Kad je stekao uvjet, dakle, da može pristupiti majstorskom ispitu, onda kroz ispit prolazi pred ispitnom komisijom koja ima 5 ispitnih članova, prolazi majstorski ispit koji se sastoji od 4 dijela. Sam ispit se provodi otprilike negdje 5 do 6 tjedana. S tim da je on podijeljen u 4 dijela. Prvi i osnovni je praktični rad, bez obzira na zvanje. Svaki majstor mora uspješno položiti svoj praktični dio da bi uopće mogao ići dalje s ispitom. Nakon toga ima 3 pismene provjere. Prva provjera je iz njegovih stručno-teorijskih znanja, ovisno o zvanju za koje polaže. Iza toga je poznavanje pravnih propisa u obrtništvu i gospodarstvu u Republici Hrvatskoj. I četvrto je možda u ovom našem dijelu trenutno najvažnije, a to su osnove za poduku naučnika, odnosno radna pedagogija, koju oni moraju i teoretski i praktično proći, jer kad postanu majstori, kad dobiju zvanje majstora, dobili su 5. razinu kvalifikacije prema Hrvatskom kvalifikacijskom okviru, ali su dobili i funkciju mentora stručnog učitelja da mogu kod svojih poslodavaca ili kod sebe, ako su oni sami poslodavci, primati naučnike na naukovanje i na takav način uključiti se u strukovno obrazovanje i na svom radnom mjestu školovati novog budućeg, nadamo se, majstora.
Jedna od danas promoviranih majstorica frizerka je Adriana Petrovečki Turkeš. Ona ističe kako je sretna i ponosna zbog svoje majstorske diplome jer je u nju uložila puno truda, ali naglašava i to da je vrlo bitna stavka vezana za ovu diplomu i to što ona sad može u svoj frizerski salon uzeti naučnika ili naučnicu te biti njihova mentorica i na taj način mladoj osobi pomoći usavršiti svoj zanat. Inače sam frizerka po struci i kad sam završila trogodišnju školu nisam još bila za majstorski ispit jer sam trebala puno toga naučiti još i imati iskustva i od prije 2 godine imam svoj salon i prioritet mi je da imam diplomu iz razloga tog da mogu jednog dana naučiti naučnike tako da mogu nekog drugoga naučiti što sam ja naučila od svoje bivše šefice, tako da jednostavno sam jedna stepenica više, ajmo reći, i da mogu dijeliti svoje iskustva sa drugim naučnicima. Kako se osjećate danas? Pa jako zadovoljno. Da, nije bilo lako, moram priznat, ali nekako iza svega toga što sam prošla, jako mi je drago da se mogu lijepo i obući to i samo se pojaviti da preuzmem svoju diplomu. Čestitamo svim promoventima. Uoči utakmice između KK Zadar i Sonik Punta Mike sazvana je konferencija za medije. Dobro raspoloženje vlada u Sonik Punta Mici, dok je KK Zadar pokosila viroza. Sutra s početkom u 19 sati igra se utakmica između KK Zadra i momčadi Sonik Punta Mike. Evo, nakon 7 godina ponovo utakmica sa Zadrom. Vratili smo se nazad u prvu ligu gdje mislim da i pripadamo. Nadam se punoj dvorani da će stvarno skupiti dosta ljudi i da će biti jedna zanimljiva utakmica i nadam se da što duže možemo izdržati u egalu da bude što bolje. Jedna od naših najlakših utakmica, znači nemamo nikakvog pritisa ni imperativa kao što imamo s ekipama pri dnu, tako da mislim da se trebamo samo opušteno odigrati i to je to. Atmosfera u momčadi, evo pred ovaj susret? Odlična atmosfera, svi smo spremni, nemamo ozlijeđenih igrača, pripremamo se odlično, tako da stvarno mislim da je sve super. Momčad je u skoru od 3 pobjede i 5 poraza, tvoj komentar evo na tu situaciju? Pa mislim da je to odlično, da smo uspjeli izvući 2 pobjede u gostima, što za u borbi za ostanak stvarno dosta znači, da sve te ekipe nama dolaze drugi dio doma, tako da mislim da smo stvarno izvukli više nego što smo trebali, tako da smatram da je sve super i da ćemo drugi sezone uspjeti više pobjeda izvući i lagano to osigurati. Mi, kao što sam rekao prije Cibone, ove 2 utakmice mi radimo pripremu. Ušli smo u nove setove, neke malo se rekuperiramo za ono što nam predstoje nakon ove 2 utakmice, ali bilo bi iluzorno bilo što očekivati protiv Cibone i protiv Zadra, ali ovo što je Dino rekao, nastojat ćemo što duže ostati u utakmici. Sad, bitno je da mi gledamo sebe i da prezentiramo sebe u najboljem svjetlu i da mi kroz tu igru protiv Zadra vidimo jel to ima smisla što radimo na trenizima ili nema. Jednostavno da se pripremimo kroz tu utakmicu, kroz te setove nove za utakmicu koja nas slijedi, a to je Dubrava Zagreb, Dištijan. Evo, neki igrači su čak i otišli iz kluba, ako se ne varam, baš komentar? Pa ne, pa pazite, mi, evo sad iskreno da vam budem, ja bih volio imati mladu ekipu, mlade dečke koji su voljni raditi, napredovati i da možemo mi biti ta spona i prodavati igrače. Ne prodavati igrače u smislu van, kako što je Jukić otišao, kad ste već to spomenuli, nego da budemo tu na dispoziciji KK Zadru koji će svoje mlade, talentirane igrače, talentirane, davati na kaljenje. I da tu nekako nađu svoj prostor i mjesto da se pripreme za ono što ih čeka u KK Zadru i u ABA ligi. Nakon prvih 8 kola igrači Punta Mika imaju 3 pobjede i 5 poraza. Kad smo pogledali raspored, kad je to sve izašlo i svoj roster, kako smo se slagali, niko nije naglas to govorio, ali svi smo se pribojavili kako će izgledati. Iskreno, jer kad dobijete protivnike u svom rangu sve vani, prvi dio sezone, a jače ekipe dobijete doma, znači govorim po rasporedu, nije vam jednostavno pripremati se i u neizvjesnosti se šta će biti, prvenstveno ja kod trenera, onda igrači. Jer sve ovisi o nama. Hvala Bogu, uspjeli smo izvući te 2 pobjede na strani. Nažalost, ja se uvijek vraćam to na to prvo kolo,
famozno protiv Alkara i to me proganja evo već 7 tjedana. Tu da smo pobijedili, a imali smo sve predispozicije da to napravimo, nismo. Mislim da bi sad već u ovom trenutku mogli reći da smo 90% posla napravili. Sportski direktor Pero Perić vjeruje kako će Tornado doći u Jazine te podržati oba kluba. Nadamo se da u kontaktu smo sa Tornado, nadamo se da će doći u Jazine, da će dati pravu podršku oba kluba. Normalno, Zadar je Zadar i sve u redu i nadamo se da će sve proći bez ikakvih incidenata, pogotovo onih van košarkaških, a što se tiče osiguranja, u kontaktu smo s policijom, znate što se događa, vidjeli smo osiguranje naše protiv Šibenika, je bilo enormno jako, policija ima svoje traženja, sastanci su i sve to što ide skupa, mi moramo to ispoštivati. Od vrha pa do doli HKS ima svoja pravila, mi to moramo ispoštivati i isto, ja bih samo zamolio Tornado i sve naše ljude, navijače, da dođu, da daju podršku oba kluba, i nadamo da će sutra biti festival košarke tu u Jazinama. Evo, svi uvijek pričamo Jazine, pa ćemo vidjeti. Nadamo se da će, kao što je Šime rekao, da ćemo napuniti dvoranu, da će biti sportska atmosfera. Ulaznice za gradski derbi možete nabaviti po cijeni od 20 kuna. I dalje nestabilno promjenjivo vrijeme. Sutra ponovo kiša. Više u vremenskoj prognozi. Vrijeme danas promjenjivo oblačno uz sunčana razdoblja i uz povremenu kišu. Puhalo je umjereno i jako jugo, lokalno s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura između 10 i 15, a najviša dnevna između 16 i 21 stupanj Celzijev. Vrijeme sutra pretežno oblačno, povremeno s kišom. Mogući su i pljuskovi s grmljavinom koji lokalno mogu biti izraženiji. Puhaće umjerena bura. Najniža temperatura zraka između 10 i 15, a najviša dnevna između 13 i 18 stupnjeva Celzijusa. Pratili ste vijesti dana. Ostanite uz program Adriatic televizije. Ugodna večer.